Poštovane gledateljice i gledatelji, srdačan pozdrav iz studija portala Klikni.hr. S nama je danas načelnik općine Berek, gospodin Mato Tonković. Načelniče, dobar vam dan i dobrodošli u naš studio. Dobar dan vama i dobro vas našao. Pred vama, iza vas je godina u kojoj ste puno radili, puno projekata je u tijeku, nešto je toga i realizirano već. Jedan od najvažnijih kojemu se mnogi mještani već vesele je izgradnja vrtića. To je projekt na kojem se već radi neko vrijeme. U kojoj ste fazi trenutno? Pa to je jedan projekat koji dugo vremena planiramo raditi, a dosta je prošle vremena od kako smo dobili na natječaj, znači odabir da nam je prošao vrtić, da ga možemo graditi. Evo, konačno smo riješili ono sve ostalo koje je trebalo, javnu nabavu, imali smo ovih dana otvaranje ponuda. Mogu vam reći da smo se čak u određenom dijelu iznenadili, da je toliko bilo zainteresirani za izgradnju. Obično svuda nastaju problemi malo izvođača, međutim mi smo imali 5-6 ponuda. Što se tiče same cijene, da li smo mi realno to planirali, a mislim da jesmo, kad je realna i cijena, odnosno ponuda, najniža ponuda je skoro kao i naša koja je bila procijenjena vrijednost, čak ispod nešto malo za sitno. Tako da, evo, čekamo ovih dana da jednostavno potvrdimo, da vidimo šta to je, da možemo ići van, da li će se ko žaliti, iako ne vidim razloga da se žali, jer cifre su jedno, stvarnost je nešto drugo i vrlo brzo sklapanje ugovora i početak radova. Čestitamo. Hvala. Osim ovog vrtića kojemu se roditelji i mala djeca budu najviše veselili, što još radite za svoje mještane? Ovo je projekat kojim smo se mi svi zajedno veselili, i roditelji, djeca i mi to su uvijek problemi, ono što sam uvijek govorio, nekad na selu bio servis baka, međutim, nažalost, zadnjih nekoliko godina ipak je ovo nešto drugo. Riješit ćemo automatski sa tim i projektom, projekat male škole predškolskog odgoja koji smo imali, znači kad sagradimo vrtić imat ćemo tamo sve te aktivnosti, tako da i ovdje ćemo malo rasteretiti taj dio prostora i to. To je jedan tih od većih projekata, a još je jedan bio projekat koji smo završili i dobili uporabnu dozvolu, to je kanalizacija u naselju Berek. To je jedan preveliki projekat, prezahtjevan. Vodovod je nešto drugo, a kanalizacija sasvim drugo oko i same izgradnje. Evo, mi smo to ove godine završili, dovršili, dobili uporabnu dozvolu. Ovih dana, evo i prvi priključci, ljudi na to je nastačno koliko god ovo vrijeme bude dozvolilo da ove godine što više tih priključaka napravimo, da ljudi mogu i ono što čekaju koristiti taj dio. Kada smo kod kanalizacije, kakav je interes mještana? Pa dali smo neki 4 mjeseca je bio da se ljudi jednostavno upisuju, jer nas je isto interesiralo šta je to zainteresiranost ljudi. Ljudi su se prijavili, mogu vam reći na neki 75% naselja. Mi smo na bazi toga koji su se prijavili radili cijenu priključaka, tako da će naši mještani dobiti vrlo povoljne uvjete za priključje, a svi oni naknadno koji budu željeli se priključiti, već nisam siguran da će imati ovakve uvjete, imat će nešto skuplje i to dosta skuplje, jer smo uspjeli određena sredstva iz drugih fondova izvući za ove prvih 70 priključaka. Što se tiče turizma, sve se više govori o turističkim potencijalima i samog Bereka i Garičgrada. Što još možete tu dodatno napraviti da bi vas ljudi zamijetili? Gledajte, mi smo do sad imali turističku zajednicu Berek, odnosno turistička zajednica Garičgrad za općinu Berek i Štefanje. Sad nam se priključila općina Ivanjska, tako da nas 3 općine u tom potencijalu turizma imamo dosta. Još uvijek nije dovoljno prepoznatljivo prema našim ljudima, međutim, kroz vrijeme koje treba pokazati, to sigurno će biti najviše imamo normalno potencijala u samom našem Podgariču sa Garičgradom, sa hotelom i sa svim onim resursima koji tamo jesu.
Ovih dana očekuje se potpisivanje ugovora sa Ministarstvom turizma o nekih par milijuna eura za uređenje okoliša i hotela, dogradnja i svega toga, tako da mnoge stvari će sjesti na svoje. Na samom Garešgradu radimo ono što je isto najnužnije i najpotrebnije, da će otvoriti, da tako kažem, za sve se posjetitelje određeni dio. Poučnu stazu smo krenuli raditi ovoga, međutim nastali su problemi sa izvođačem, ali doće drugi izvođač, tako da ćemo i taj dio raditi. Ima potencijala u tom našem kontinentalnom tom dijelu, samo treba ga malo posložiti. Istina. I dajte za kraj, još nas malo dijeli od početka 2024. Vjerujem da su mnogi planovi već ovdje negdje na papiru. Što planirate sljedeće godine raditi? Pa gledajte, puno je želja, puno je planova, a moramo se uklopiti, ja uvijek kažem, koliko para, toliko i muzike, tako i mi ovoga sa tim raznim projektima. Najbitniji nam je taj vrtić da krene, tu su određene sredstva koja moramo izdvajati, moramo naše lokalne ceste, dosta naših nerazvrstanih cesta koje su pod nama općinom u dosta lošem stanju, znači ima posla, samo koliko će biti novaca, to ćemo vidjeti, ovoga nećemo ništa poreze ni ništa povećavati, već će si prihode raditi, jer dosta su nam mještani opterećeni i sa ovime, tako da, a ono što će biti iza toga nastavit ćemo da to sve realiziramo. Načelniče, hvala vam puno na gostovanju. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Srdačan pozdrav.